Holski radio katoličke gimnazije. Radio KG. Lijep pozdrav dragi slušatelji i dobrodošli u emisiju učenika katoličke gimnazije iz Požege. S vama su danas Lea Majski i Antonio Bebek. Nećete vjerovati kada čujete što je tema današnje emisije. Ona će zauvijek promijeniti vaš život, zato ostanite s nama sljedećih 9 minuta. Tema današnje emisije je šokantna. 99% populacije neće razumjeti. Jesi li ti među onih 1% slušatelja koji će shvatiti o čemu govorimo? Ako i niste osjetili sarkazam ove naše najave, pomoći ćemo vam. Tema naše emisije su clickbaitovi, a u razotkrivanju ovog fenomena pomoći će nam stručnjak za marketing Bruno Budimir, iskusna novinarka Vesna Milković, urednik Požeške radijske postaje i portala Valis Aurea Slavenko Čuljak, te anketno istraživanje koje smo proveli među požeškim gimnazijalcima. Radio KG. Pitali smo nasumične prolaznike u centru Požege znaju li što je to clickbait i mogu li navesti neke primjere. Znate li što je clickbait? Ne znam. Ne. Nemam pojma. Ne, vjerojatno zbog godina. Ok, hvala vam. Ne. Pa na primjer neko stavi nešto da je, ajmo reći o tom potom, dobra stvar, što zapravo je zapravo nešto sasvim deseto. Pa to su onako naslovi koji odudaraju od sadržaja i zapravo daju lažan iskaz. Znaš li što je clickbait? Molim vas, 6 kuna za kavu. Od prilike clickbait se pojavljuje na YouTube-u, na primjer naziv videa 5 stvari koje će poboljšati vaš život u novoj godini 2019. Pa na primjer na YouTube-u kad stave na sliku od videa da je nešto super, a kad uđemo u taj video u biti je glupost i bez veze. U borbi medija za opstanak i zaradu na informacijski napučenom tržištu često kao alat posluže i clickbaitovi, senzacionalistički naslovi koji odudaraju od sadržaja. I dok jedni stručnjaci upozoravaju da se radi o svjesnoj prijevari i trendu koji proizvodi velike i ozbiljne posljedice, drugi ističu da je to tek dio promjene koja se događa u suvremenom novinarstvu. Mnogi strani portali su zahvaljujući ovoj strategiji izgradili svoja carstva, poput Detectifea, BuzzFeeda i Viral Nova, a mnogo primjera možemo pronaći i na hrvatskim vodećim portalima. Nećete vjerovati ovome. Ovo morate vidjeti. Ovo će vas šokirati. Najčešći su primjeri mamaca za klikove, koji čitateljima web portala navodno nude ekskluzivan ili nesvakidašnji sadržaj, a na kraju se ipak pokaže da se radi o reklami ili jednostavnoj obmani. Izdavači se u povećanom broju služe clickbaitovima iz vrlo jednostavnog razloga, veće zarade, više posjetitelja, više oglasa, više klikova na oglase, bolje pozicije na tržištu oglasa. Prema američkom tjedniku Time, najtraženiji čovjek oglašivačke industrije, David Ogilvy, tvrdi da 5 puta više ljudi čita naslove nego sam tekst. Izvještaj američkog časopisa Columbia Journalism Review navodi slučaj online magazina Slant, koji mjesečno novinarima plaća $100 za svakih 500 klikova na njihove priče. Je li opravdano služiti se ovakvim metodama, pitali smo mladog stručnjaka za marketing Brunu Budimira. Clickbait je zapravo nastao kao reakcija medija na novonastalu situaciju u digitalnom okruženju, gdje korisnik više ne traži vijest. Vijest mu se servira tamo gdje on provodi najviše vremena, to je na Facebooku i na Instagramu. Web korisnici vole zanimljive male grafike ili zanimljive video sadržaje, nešto što im privuče pozornost bez da moraju previše vremena odvojiti za to. I zapravo mediji su našli način da nas zainteresiraju da ipak ulazimo na njihove portale i dalje, jer oni slikom ili naslovom potiču znatiželju i zainteresiraju nas za nešto. Jedini način da zapravo saznamo o čemu je riječ u članku je da uđemo u članak. I na taj način oni zadržavaju svoju čitanost koja im je ključna za zaradu preko web oglasa i slično. Primjeri clickbaita su, nećete vjerovati što se dogodilo, ili pogledajte tko je nosio review, ili ovo je 5 razloga zašto ujutro ne možete nešto, ili bivši Dinamovac ljubi pjevačicu, gdje iz naslova ne znamo ni tko je bivši Dinamovac, ni tko je pjevačica.
jedini način da saznamo tko su oni je da zapravo uđemo u članak i to je način na koji funkcionira clickbait i to je trend koji sada vlada u cijelom svijetu i vrlo vjerojatno će se nastaviti i dalje. Gledano iz perspektive novinarstva složit ćemo se kako se u slučaju clickbaitova najčešće radi o površnim sadržajima bez stvarne informativne vrijednosti koji zauzimaju veliki dio medijskog prostora. Na pitanje ugrožavaju li clickbaitovi novinarstvo, odgovorila nam je Vesna Milković, dugogodišnja iskusna novinarka Večernjeg lista i informativnog portala Požeški vodič. Naslovi koji ne informiraju o sadržaju teksta, već taj sadržaj skrivaju, u potpunoj su suprotnosti s temeljnim etičkim i profesionalnim načelima novinarstva. Budući da se iza takvih naslova u pravilu kriju informativno bezvrijedni sadržaj, možemo reći da se radi o svjesnoj prijevari. To je velik problem za koju jesu djelomično odgovorni i novinari, ali glavni krivci su vlasnici medija. Mislim da je to ozbiljan problem koji vrlo negativno utječe na medijsku pismenost koja je i onako već na vrlo niskoj razini. Iako vrlo rijetko, clickbait se može koristiti na platformama kao što je radio. Ekskluzivno. Nećete vjerovati. Ako ovo želite saznati, ostanite s nama. Fenomen clickbaita u posljednjih nekoliko godina proširio se i na društvene mreže, tako da ga i mnogi privatni korisnici koriste kako bi privukli što veću pažnju na Facebooku, Instagramu ili YouTubeu. U tim se slučajevima ne radi samo o naslovima, nego i grafikama i slikama. Tako nerijetko možemo vidjeti minijature videa eksplicitnih sadržaja koji uopće ne odgovaraju sadržaju filma. Radio KG. Nasjedaju li mladi na ovakve mamce i jesu li ih uopće svjesni, pitali smo učenike Katoličke gimnazije u Požegi. U anketnom istraživanju provedenom između 40 učenika, gotovo 95% je upoznato s pojmom clickbait. Unatoč tome, 80% gimnazijalaca svjesno otvara takve sadržaje. Većina ispitanika ovakve sadržaje konzumira na društvenim mrežama, a na pitanje smatraju li to prijevarom, 25 od 40 učenika reklo je da. Svi su se složili kako ti sadržaji nisu korisni, niti informativno izgrađuju čovjeka. Pozitivna je vijest da društvene mreže poput Facebooka poduzimaju određene korake kako bi uklonili clickbait različitim filterima i logaritmima koji izbacuju određene ključne riječi kao što su šokantno, neviđeno, nećete vjerovati i slično. Kakva su predviđanja za budućnost medija i ima li kvalitetno novinarstvo dobru perspektivu s obzirom na ovakve izazove, odgovorio nam je glavni urednik radija Valis Aurea, Slavenko Čuljak. Clickbaitovi mogu pridobiti interes korisnika, ali samo na kratko vrijeme. Mislim da dugoročno takvi naslovi stvaraju nepovjerenje među čitateljima i štete ugledu i radija i portala. Uvjeren sam da pametni čitatelji neće dva puta nasjesti na ovakve podvale, zato mislim da kvalitetno novinarstvo ima dobru perspektivu. Slušatelji i čitatelji kojima je stalo do istine prepoznaće pravu vijest. Dragi slušatelji, ovo nije bila niti šokantna, niti ekskluzivna emisija, ali zahvaljujući nekim informacijama, možda vam ipak jesmo promijenili život. Hvala vam što ste nas slušali i ostali s nama do kraja. Emisiju o clickbaitu su uredili i vodili Lea Majski i Antonio Bebek. Tonski realizirao Antonio Bebek pod vodstvom mentora profesora Marijana Pavelića. Želimo vam lijep pozdrav i do slušanja.